Pala mi na pamet. Ovdje u Kopru prvi put u svojoj karijeri zasviram gitaru. Kupio sam prije par godina i na nekim mjestima sam već odsvirao u Kopru, baš nisam nikad. Moj dobri plovitar Kastel. I neka dobra stara pjesma. Može? Ajde! Jeke mala ljubila do sada, jesi je cijela za njezi. Lijepo ću se počešati do Tako ti je mala moja kad ljubi Bosanac.